Sportluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Dobrodošli u emisiju Poriluk. Glas nam može služiti osim da ogovaramo susjede i tako da radimo nešto lijepo i korisno, a jedna od ljepših stvari, bar meni, je pjevanje. Ko pjeva zlo ne misli, kaže se, a što misli naš današnji gost koji zna mnogo o pjevanju, poslušajte u Poriluku. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Danas nam je gost profesor Baldo Mikulić. Baldo, da li se čujemo? Čujemo se, dobar dan. Dobro, došao ponovo u Poriluk, nisi dugo bio, kao što nisi dugo bio ni kod nas na Kvarneru. Evo, povod je da ovog razgovora u biti da će biti seminar pjevanja. Evo, otkrili smo odmah u glavu. Hvala lijepo, da, to će biti seminar 22. i 23. ovog mjeseca, znači petak, to je drugo popodne i subota, 23. A o čemu se radi? O otkrivanju svog glasa, posredno o otkrivanju sebe. To zvuči lijepo i to se nadovezuje na ono što sam saznao tebi, što znam o tebi, da radiš kao terapeut i učitelj. Da, studij pjevanja sam završio u Finskoj, poslije Njemačke još terapiju pjevanja. I kad to dodam još ovo psihološko znanje koje sam u međuvremenu pokupio, kupi se lijepo ovaj sadržaj koji može stvarno ponuditi da čovjek krene naprijed ne samo u glas, nego u svom životu. Ti seminare održavaš u Češkoj, Slovačkoj, Sloveniji, Hrvatskoj, Njemačkoj, Srbiji, pa čak i u Kini. Da. Kako pjevaš u Kini? Na kineskom ili... Naravno, pjesme su na kineskom. Znaš, dakle, kineski? Pa ne znam ja, ali znaju oni. Znaju. Ja znam kako se treba pjevati. Dobro, evo, zvuči lijepo. Reci mi, Valo, od kad si u ovom poslu, bolje rečeno, od kad si u ljubavi sa pjevanjem, jer ja sam to shvatio kao da ti je to nekako iznad posla. Pa ja nikad nisam htio da imam posao na kojega moram ići pa se vrati. Za mene je bio posao nešto što ja volim raditi. Tako je pravo se, meni nije posao, to je moj poziv. Ja to volim jednostavno. Ne gledam ga kao nešto što moram, što treba, nego nešto što mi gusti. Da, osjeti se. Da, od davnih dana u stvari. Jedno večer da sam bio dijete, mislim da nisam u školu išao, baka me odvela kod susjeda koji su bili dvoje starih ljudi. I dok su njih dvije čakulale, ovaj stari čovjek je meni pokazao nešto tanko, crno, okruglo i on bi uzeo to nešto i stavio pa bi se to okrećalo. Ja nisam imao pojma da su to singlice, da je to gramofon, ali sad tu večer bio na sedmom nebu. I to je jedan najjači doživljaj iz djetinjstva. I u stvari od tada to gori u meni, to je potaklo jednu iskru i onda taj plamen gori još i danas. Reci mi, Baldo, u čemu je tajna? Neki pjevači pjevaju izuzetno lijepo, imaju bogat glas, ali isto tako ima poznatih pjevača čiji je glas ko rašpa. Skoro da ne pjevaju, nemaju raspona, nemaju klasične predispozicije, ali su izuzetno uspješni. Da li je stvar u nekom samopouzdanju, onda osjećaju za izvedbu ili u čemu je stvar? Pa, kad se radi na glasu, to nije nikad samo rad na glasu. Naravno, ima onih što su prirodno rođeni, praktički imaju sve. Tako je Bog dao, što se kaže. Međutim, i onaj koji nema to, on može doći do jednog pristojnog nivoa, da može zvučati lijepo, da to sve bude čisto jasno, ali pitanje je koliko pjevač pazi ne samo na svoj glas, nego na svoj život. Što to točno znači? Što to znači? Recimo, svi se sjećamo pjevača kad su počeli, imali su veći raspon, lijepo su zvučali, s vremenom taj glas više nije bio isti. Smanjio se raspon, što kažeš, postoje rašpast, nije bio tako glada glas. Nisu ga čuvali, nisu ga održavali. Mislim, kao i sve drugo, glas treba paziti, treba znati kako s njime raspolagati. A kako onda ovi što pjevaju, pa puše, piju i još što god svašta rade? Nekome smeta svaka sitnica, nekome ne smeta ništa. Međutim, treba znati kako raditi s glasom. On ima svoje zahtjeve. Sva pravila i treba ih poštivati jednostavno. Kao bilo koji instrument? Tako je. Dobro, vratimo se malo na seminar pjevanja. Škola se zove škola za otkrivanje glasa. Što je to otkrivanje glasa? Da, taj naziv škola za otkrivanje glasa postavila autorica ove metode, Valborg Werber Schwerström, koja je imala sreću da izgubi glas. Kako je to sreća da izgubiš glas? Da, ona je bila rođena kao jedno izuzetno talentirano dijete. Ona je s 15 godina već počela studirati pjevanje. Sa 21 pjeva lokari, 25 godina ostala bez glasa. I kako i zašto?
Na akademiji su učili krivu tehniku. I ona je to gurala, forsirala glas i to je išlo dok je moglo ići. Na tijelo na kraju je rekao ne, ne može više. I onda je tražila način kako sebi pomoć i pronašla je. I ona je uspjela u jedno ljeto povratiti cijeli svoj raspon i ponovno se baviti opernim pozivom, ali je dalje sve više nastavila proučavati, odnosno tragati za tim nekim boljim zdravim pristupom. I ona je kroz godine razvila cijelu metodu. I na vrhuncu karijere rekla je sad je dosta, ostavljam pjevanje, osniva svoju školu i sad ću ja poučavati ono što se ja u međuvremenu otkrila. I ona je dala naziv škola za otkrivanje glasa jer kaže ne pjeva se samo grlom i nego cijelim tijelom i svako može naučiti pjevati. Vrlo zanimljivo, dakle ti radiš po njenoj metodi. Da. U tvojom letku sam pročitao da glas može biti zatočen i zbog fizioloških i drugih prepreka. Možemo li malo pojasniti i to? Da. Pa kad kupimo violinu, kad kupimo klavir, kupili smo gotov instrument. Naš instrument je tijelo. U tijelu ne može, nego to redovito ima puno barijera. Taj glas ne može proći. Ono što mi radimo sa vježbama pjevanja je da te barijere maknemo, da ih oslobodimo tako da glas što lakše prolazi kroz tijelo, odnosno da taj glas što bolje zvuči. Da li su to barijere samo fizičke ili mogu biti i u glavi? Puno, puno ih je u glavi. Kriva uvjerenja, recimo ne znam, ne mogu, nisam dobar, to nas prati od rođenja. Dobro, ima li ljudi koji zaista nemaju sluha, koji jednostavno nisu za to? Ili se to može sve izvježbati do neke mjere? Ima, ali kod njih recimo veza između uha i grla ne radi kao što radi kod nas. Mi znamo kad se deremo, kad šapćemo i to nam nije ništa posebno. To ide. Kod onih koji to nemaju, oni sebe, svoj glas ne mogu kontrolirati. Njima ne može znači pjevati jer on ne zna što će izaći. Ali ovo kad čovjek kaže ja nemam sluha, ja nemam glasa, to je glupost. To ne drži vodu. Znači kroz u biti vježbu, kroz ove radionice, seminare se može u biti doći do... Kako ne, kako ne. Pa imao sam puno, puno takvih koji su govorili, misli da nema i sluha. Znači, svi su nakon propjevali. Ja ne kažem, svatko može postati operna zvijezda. Pa je naučiti intonativno čisto pjevati, da to lijepo zvuči, nikakav problem. Svi smo može čitati i pisati, a nisam ja postao šekspirske time. Ali s obzirom da se ovdje navodi i terapeutska primjena, znači da ja dobivam i nešto drugo, nešto više od toga da samo propjevam. Tako je. To je to točno. Tako je. Evo, da bi mi dobro pjevali ili bolje pjevali, mi moramo imati neku podlogu. Ta podloga je zrak. Danas živimo tam brzo da je to disanje vrlo plitko. Prvo što treba napraviti, produbiti disanje. Ako ja osim produbiti disanje, ja ću se automatski riješiti, na primjer, hladnih nogu. Mnogi ljudi imaju hladne noge. S ovim vježbama to se riješi. Ja sam studirao u Finskoj, niko gore nije imao hladne noge, a većina nas nismo bili iz Skandinavije. Nismo noćili na temperature od minus 20. Evo, još nisam čuo. Onda drugo, postoji to psihološko stanje, ja mislim da ne znam, pa nisam dobar za. Kad čovjek počne pjevati, to on stvari otkriva svoje zakočenosti koje nisu samo vezane uz glas. Probijanjem glasa probiraju se te psihološke barijere. I onda umjesto onog straha, srama, počne dolaziti zadovoljstvo, počne dolaziti radost. I automatski onaj strah i sam nestaju postepeno i prevlada radost, odnosno prevladava uvjerenje ja mogu. Ako ja sad tu nešto uspio promijeniti, ja to mogu primijeniti na svim drugim stvarima u životu koje nemaju veze s pjevanjem. Evo, slušali smo Balda kako objašnjava seminar pjevanja školu za otkrivanje glasa. Sad ćemo jednu zasvirati, pa ćemo otkriti još nekoliko tajni koje evo nisam ni ja čuo. Poruk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Još uvijek smo u Poriluku, sa nama je gospodin Baldo Mikulić. Baldo radi školu za otkrivanje glasa. Rekli smo u prvom dijelu emisije što je to točno otkrivanje glasa i koje su koristi, ali ja još nisam zadovoljan tim objašnjenjem, želim Baldo još. Pa na primjer, imao sam slučaj gdje došla osoba, kaže, mene na poslu svi iskorištavaju, uvaljuju mi posao koji nije moj, doma isto tako. Ta osoba nije mogla reći ne. Takvih nas ima puno, to je to što me zanima.
Da. Dakle, postoji vježba kojim ja koristim za pjevanje, ali koju u ovom slučaju treba za nešto promijeniti u životu. Koja izvlači tu čovjekovu snagu iznutra van, da on vidi da on tu snagu ima, da s njome može nešto napraviti. Ja sam rekao, ovu ćeš vježbu raditi svaki dan, nije to bilo teško u početku, ona je plakala, jer to nije navikla da to može izvući van. Kad su došlo za par mjeseci, ona je rekla, znaš što, rekla sam, ovo je moj posao, ovo nije, to ću raditi, to neću. Doma sam rekla, ok, ja ću kuhati, ali vi ćete pratiti. Evo, zvuči dobro. Ona je uspjela postaviti granicu, da. I mislim, to nije nikakva mistika, da sad misli, joj, što ovo, što. Jednostavno, mi u sebi imamo puno više nego što mislimo. Ovo je jedan od načina kako to što imamo da izvučemo vani na površinu. Kažeš da se pjevanjem čovjek može uzdići iznad granica tjelesnosti, pronaći vezu sa svojim duhovnim bićem. Što to točno znači? Pa vjerojatno zvuči prilično nevjerojatno kad bi čovjek rekao da je on nekim 40-50 godinama narastao centimetar ili dva. Imam par takvih slučaja. Ljudi su narasli. Misliš u visinu? U visinu, da. Meni stomačić narastao za centimetar dva. Da. E, u čemu je stvar? Nisu oni narasli da sad počeli rasti, nego su prije bili u takvom psihičkom stanju da se nisu sudili zauzeti za sebe. I pogrbili su se, vjerojatno. I pogrbili su se jednostavno. Kroz ovo otvaranje glasa, prihvaćanje sebe, oni su se jednostavno počeli uspravljati. Oni su riješili neke probleme, kao što recimo netko je imao asmu, pa sad lakše se penje uz brdo i tako dalje. Ali jednostavno su vidjeli sebe, rekli su, to sam ja, to ja mogu. I njihovo tijelo je na to reagiralo i uspravili su se. Kažeš da je jedna od osnovnih pogreški koje prevladavaju u mnogim tehnikama za školovanje glasa poimanje glasa kao proizvoda visoko organizirane materije, kao stvari. Da, to su recimo meni učili na psihologiji da je to tako. Što to točno znači? Kad se želi otpjevati viši ton ili otpjevati nešto glasnije, ono što ljudi često rade, da oni uzimaju više zraka da koriste više snage. Sad ću ja grunut pa ću opet taj viši ton ili ću biti glasniji. To je budalaština. To je kao da dijete zvuče za uši da brže naraste. Dobro. Glas treba pustiti na miru. Mi moramo maknuti ono što tom glasu smeta da bi on zazvučao jače, da bi zazvučao više. A što je to točno? E, to su vježbe koje mi radimo na seminaru. Da, da, dobro. A što je to točno što nam smeta? Psihička blokada ili? Psihička blokada, fizička blokada. Konkretno su sviše pjevanja jezik, koji je jako krut. Jezik je najveći problem pjevanja. To netko što kaže imam sluha, nemam sluha, imam glas, nemam glas. To su sitnice, to rješimo vrlo brzo. Jezik je jako krut i zbog njega puno toga stvari neštima. Konkretno ne možemo duboko disati ako je jezik krut. Vidiš, to nisam znao. On utječe na sve. I sad kad mi radimo vježbe za jezik koje su fizički teške vježbe, jer treba taj mišić pokrenuti. A pogotovo taj zadnji dio jezika je vrlo krut i teško se pokreće. Poslije toga mi svi zvučimo bolje, iako glas nismo ni dirnuli. Evo, ovo zaista nisam znao. To bi vjerojatno i meni pomoglo u ovim emisijama. Da se jasnije država. Naravno, držao. Jer ono što se često se krivo gleda. Snaga su pjevanje koristi na mjestima gdje ne bi trebala, umjesto da se koristi na mjestima gdje bi trebala. To je kao ono, kečap je okej na pomfri, ali nije okej na košulji. Tako i ovdje. Ako se radi samo sa glasom, tu snaga nema što tražiti. Ona je strano tijelo. Ako ćemo raditi s mišićem, pogotovo s mišićima lica, onda tu treba sasukati rukave i stvarno koristiti te mišiće. Što je, Baldo, u stvari glas? Što je u stvari pjevanje? Kakva je simbolika i snaga svega toga u jednom općem pogledu? Po meni, glas je izraz čovjeka, kao slika čovjeka. I onaj ko zna slušat, kad netko govori ili pjeva, on čuje jako puno o toj osobi. Tako, rad na glasu po meni samo rad na samom sebi. Da, očito ima puno više prednosti nego što na prvi pogled zvuči kao seminar pjevanja. Rekao bi čovjek, ja... Nisam sad nekakav pjevač ili recimo nemam, ali očito je ovo stvar puno šira nego što tako zvuči. Rad na glas nije nikad samo rad na glas, jer to je nemoguće. Jednostavno nije to kao popravit ću dio auta, a ostalo će ostati kako je. Ako se radi na glas, ja moram recimo biti izražajniji, konkretno nastupati pred drugima. Mnogi imaju strah od toga da
tog javnog nastupa. Sad mi učimo neku pjesmu, ja tražim da sad proba otpjeva sam. Nije to toliko bitno koliko će on dobro to napraviti. Ali bitno je da stane, da vidi da on može, bar da nešto može. Pa sutra će moći malo više, preksutra još više. Dobro, znači u biti otkrivanje glasa, škola za otkrivanje glasa, u biti se može i reći škola za otkrivanje sebe. Apsolutno. Evo, čuli ste, danas je gost Baldo Mikulić, još ćemo jednu zasvirati, pa idemo u trećem bloku reći još nešto konkretno o seminaru koji će se desiti uskoro. Podluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija Ponedjeljkom uvečer. Sa nama je profesor Baldo Mikulić iz škole za otkrivanje glasa. Baldo, još si na liniji? Da, još sam tu. Evo, moram priznati da si me iznenadio, u prošlim blokovima emisije s nekoliko stvari. Rekao si da ovo nije samo stvar pjevanja, seminar pjevanja je u stvari seminar i rada na sebi. Za koga su u stvari namijenjeni tvoji seminari? Za profesionalce ili amatere? Ili nemaju biti veze s tim da li pjevamo osim u kadi? Da, ovako, to može doći onaj koji kaže za sebe da nema sluha, da nema glasa, to ono što on misli, moj posao da ga uvjerim u drugo, odnosno da vam pokažem da to nije istina. To može doći i profesionalci da vidi kako će lakše baratati sa svojim glasom. Jer često puta ljudi imaju lijepi glas, imaju talent, ali treba imati znanje kako taj glas održavati, odnosno kako da im dulje traje. Jer često puta pop rock pjevači ne traju dugo, u 35. ne mogu ono što su mogli u 25. Dok s druge strane imamo ljude koji pjevaju operi, sa 65. on još uvijek nastupa. Da li tu pomaže ono kad popiju jaje ujutro? Pa, ima stvari koje mogu pomoći, ali to je nešto izvanjsko. Treba se naučiti raditi za glas, odnosno održavati ga svaki dan. Kao što netko ima svoje vježbe koje redovito koristi i on je fit, on je čio, ne razboljeva se, tako treba i glas. Dobro, dakle, čuli smo, ukoliko želimo naučiti malo kontrolirati glas i sebe, ukoliko želimo reći ne ili bilo kakav nastup koji imamo pred više od jednom osobom ispred sebe, seminar koji dolazi je u biti seminar za nas. Ajmo reći više o tom seminaru. Kada je točno seminar? Da, seminar će početi u petak 22. ovog mjeseca u 6 popodne, pa negdje tako skoro do 9. I onda se nastavlja subotu ujutro do 10, pa do 5.30 popodne, naravno bit će pauza za ručak. Što će se raditi? Najvažniji dio seminara su te vježbe pjevanja, koje čine da naše tijelo postane što propusnije za glas, odnosno da taj glas što bolje zazvuči. Pa ćemo uzeti neku pjesmu. Kad je naučimo, onda ćemo uzeti par vježbi pa ponoviti tu istu pjesmu i vidjet ćemo da će ta pjesma bolje zazvučati. Nakon svakog seta vježbi, pjesma će zvučati sve bolje i bolje. Neće mijenjati tonalitet, ostaće isti, s te strane se neće ništa mijenjati, nego će svaki set vježbi će maknuti ili bar otkloniti sa strane neku barijeru koja ne da glasu da on zazvuči bolje. Pa ćemo vidjeti da kroz taj seminar dva dana da mi možemo zvučati relativno dobro, ako ne i više toga. Pjeva je nešto što se uči i nauči. Nema tu velike mistike oko toga, ali ima znanja kako se radi. Dobro, pretpostavljam da je s obzirom na trenutnu situaciju koja vlada oko nas, potrebno je da se prije prijavimo. Tako je. Jer je ograničen broj ljudi, naravno, ne može baš... Da, najbolje da oni koji se žele nazove me na telefon 091-1714-322 ili pošalju mail na info@orkios.hr i mogu također se javiti na 092-374-6564 gospođi Mariji Ricato. Samo se približe i to je to. Dobro, to je jedno vrijedno iskustvo koje se baš ne sreće često, jer ipak nisam na Kvarneru tako često. S obzirom da možda niste pohvatali ove brojeve, ja ću sve to napisati i objaviti večeras odmah nakon emisije, kao i emisiju ćete moći ponovo preslušati na podluk.com i na stranici i na Facebook stranici podluk.com. Dakle, ukoliko vas zanima seminar pjevanja, otkrivanje glasa i otkrivanje sebe, potrčite na podluk.com, poslušajte još jednom što je rekao Baldo i potražite prijavu i mogućnosti prijave i druge informacije koje vam trebaju. Baldo, što možemo reći ljudima kao nekakvu poruku za kraj emisije?
Da li je tu možda, evo sad da te pitam još nešto, da li je možda bitno kad vježbate i kad imate seminar, kakve su to pjesme na kojima se radi, da li je to, ne znam, da ćemo pjevati tamo operu ili ćemo pjevati Mišu Kovača? Ovako, odaberem pjesmu za koju mislim da bi ljudi mogli savladati. Mora biti mali challenge, znači mora biti isto nešto što nije baš lako, pa na kraju vidimo da možemo i to. Dobro, znači sam stil nije presudan. Nije to presudno, naravno, ne baš pjesmica od 3-4 tona, to je presitno, ali opet ne ni opernariju koji ima 2 oktave, to je previše. Da ne uplašimo ljude odmah. Da, nešto što se može savladat i da se vidi da to može bolje zvučati, jer normalno je da se uz rad raspon glasa proširi, volumen glasa proširi. To je kao što dijete raste, postaje više, postaje teže, e tako i ovdje. Kad sam te pitao što želiš od glazbenih želja, rekao si da si ovoga prije volio i da sad voliš hard rock, tako da nemojte se bojati, neće nam dati samo operu da pjevamo. Stari je on rocker očito. Da, to sam slušao, a volim i sada čuti. Dobro, Baldo, ajde nam reci za kraj jednu lijepu poruku, za kraj emisije. Pa, nešto o pjevanju, nešto zašto bi došli na seminar, zašto bi radili na svemu tome. Evo jedna slika, dok se bio vjerat, ja sam bio zadržan na studiju psihologije, počet bombe, trku slonište. I naravno, to je bilo u početku, bilo je puno straha, joj, gotovi smo, nema nas pasa, ubiće nas sve. I u prizemlju je bio ambulanta i u slonište je sišao liječnik, koji nikome nije ništa rekao, ne počeo sebi u bradu pjevati jednu dalmatinsku pjesmu. Pa malo glasnije, pa prihvatio drugi, treći, četvrti. U 10 minuta u skloništu situacija se totalno promijenila. Više nije bilo priče, joj, gotovi smo, nema nas pasa, nego je jedan počeo zafrkavati susjeda za neki pršut, drugi hoće mijenjati svoju staru ženu za 2 mlade. Taj liječnik je, ne govoreći nikome ništa, cijelu situaciju potpuno okrenuo, a vani su granate jednako padale. Evo, zaista lijepa priča. Pretpostavljam da možemo i sadašnju situaciju koja je vjerojatno stresna za puno ljudi okrenuti u nešto dobro pjevajući. Uvijek možemo nešto izvući iz sebe što će nam pomoći da savladamo trenutnu situaciju. Pa ne kaže se bez veze tko pjeva zlo ne misli. Tako je. Baldo, evo, ukoliko imaš još nešto za kraj emisije, ovo je trenutak da to kažeš, jer mi smo naše vrijeme polako potrošili. Da, onaj tko pjeva, on je duže mlad, ne zato što ga nije briga o ničemu, nego zato što njegovo tijelo drugačije radi. Dublje diše, bolja je cirkulacija, bolja je izmjena tvari, hoće, neće, on je zdraviji. Baldo, hvala ti na gostovanju, evo još jedan put da kažem da je seminar krajem mjeseca, ako smo dobro rekli, 22. mislim. 22. do 23. tako je. U Rijeci, a možete sve provjeriti i prijaviti se tako da dođete na poruluk.com stranice i nađete brojeve koje je Baldo rekao prije nekoliko minuta. Dobrodošao na Kvarner. Hvala lijepa. Ćao. Poruluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Dnevna doza pozitive. Poruluk.com svakog ponedjeljka uvečer.